Hej, pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu u mom single player svijetu. Danas smo ponovno ovdje i radit ćemo na ovom dijelu otoka, to jest na onom tamo koji je trenutno u magli. No prije nego što počne epizoda imam nekoliko važnih obavijesti za sve vas. Oni koji me prate na Instagramu znaju da sam prije nekoliko tjedana bio na premijeri nove serije Watchmen koja će se prikazivati na HBO. U opisu ovog videa nalazi se link na kojem možete isprobati HBO besplatno 7 dana i pogledati nekoliko epizoda Watchmena, jer stvarno mislim da je odlična serija. Stavit ću vam nekoliko ističaka sa tog eventa upravo sada na ekranu da ih vidite. Vidjeli ste koja je priča otprilike u seriji, te mislim da je stvarno fantastična serija, jako mi se svidjela baš zbog tih likova koji su u maskama i zbog svega misterioznog i tajnovitog što se događa u epizodi. Preporučavam još jednom da odete na link, pogledate epizodu i eto, tako ćete mi pomoći, a mislim da ćete otkriti super zanimljivu seriju. Druga velika stvar koju imam vam reći jest vezana za Infogamer koji je već sljedeći tjedan na Zagrebačkom velesajmu. Spomenuo sam najavu u jednom videu kojeg sam imao na kanalu. Pa ako želite osvojiti kartu za Reboot Infogamer, ostavite komentar u ovoj epizodi tamo dolje, napišite vaše ime i prezime i neki način kako vas mogu kontaktirati, na primjer na Instagramu ili mailu, i pokušat ću izvući najsretnijeg dobitnika koji će dobiti karte za Reboot Infogamer. Također možete mi se javiti i na Instagram, u DM, možete napisati vaše ime i prezime i onda možda dobijete kartu za Reboot Infogamer. To su bile glavne obavijesti za današnju epizodu. Mi ćemo se posvetiti ovaj puta i u ovoj epizodi našim villagerima koji su skromno smješteni ovdje dolje na ovom dijelu otoka. U prošlom livestreamu rekao sam da planiram pretvoriti cijelo ovo brdo u villager paradise, u biti u villager grad gdje će živjeti samo ti villageri. I za sada imamo ovdje nekoliko villagera, uspjeli smo ih čak razmnožiti. Ovdje imamo Maricu i Ivicu koji negdje spava, ili Ivica, da, Ivica ima problema sa spavanjem, on zbilja ne želi nikad spavati. Te imamo male baby villagera koji spavaju. Plan je pretvoriti cijeli ovaj veliki masivan dio u grad u kojem će živjeti villageri. A za početak ćemo posaditi što više trave možemo i malo maknuti ove gljive, te početi graditi kućice za njih i neki grad općenito za te sve villagere. Ok ljudi, uspio sam nabaviti mačku i pripitomit je sa ovom ribom i ona je sada pitoma i vidi, leži na krevetu. Aha, sad sam je, znači sada me prati, ako se dobro sjećam, da. I onda mogu staviti ovak da bude, to jest da sjedi. I sad bi ona trebala tu ostati. Dodao sam nekoliko kreveta za ove villagere. I da, ovdje se sadi wheat, što ne želimo. Želimo da ovi villageri sade samo carrotse. Upravo tako. Ovo je wheat, ovo bi trebali biti isto carrots. Ako se dobro sjećam, ovo je wheat. To trebamo uzeti. Carrotse ostavljamo. Jer želimo da stvarno sade samo carrotse. E sad ako ovo uništim, on će to pokupiti ponovo, tako da se ti makni odavdje. E tako, želimo samo carrotse ovdje, jer je to najbolji način, najbolja hrana za njih da se pare. Prošlo je dosta vremena, kao što vidite fali veliki dio ove planine, kako god. Krava je nekako uspjela ući unutra, što je okej. A pokazat ću vam što sam gore radio. U biti sam završetku, evo čak se i ova sav grass proširio, ostalo je nekoliko još ovih dirt mjesta. I cijeli ovaj dio sam iskopao, otišlo je 2 pikaksa na ovo sve. I nažalost toliko sam se zanio, slušao sam muziku i jednostavno su pukli ti pikaksi. Ali eto, tu su itemi koji su ostali od ovoga, veliki dio sam čak i bacio, jer šta će mi ovoliko stona.
I eto, ovaj gres se lijepo proširio. Ovdje još imamo nekoliko ovih detalja za popraviti. I uskoro ćemo seliti villagere. Mislio sam i ovaj dio pretvoriti u grass, što i s vremenom i hoćemo. Imamo sad dosta resursa ovdje, pogotovo dirta, za ovo popuniti sa grassom. Ali trebamo skupiti grass. I da, to je to za taj dio. Preselit ćemo lagano ovdje gore villagere, napravit ćemo hrpu ovih fence postova da ih za početak zagradimo. Zapravo čak i nije potrebno da ih zagradimo, jer oni i ovako i onako ostaju u centru svog villagea, a to je mjesto gdje su njihovi kreveti i mjesto gdje rade. A sad bi bilo dobro da smislimo otprilike gdje će biti ta mjesta za farmere koji će raditi, te za ove ostale villagere, librarijene. Vrlo nam je bitno da imamo librarijene zbog knjiga koje oni mogu imati. I onda ćemo im raditi kućice, naravno to u budućnosti, a za sada ćemo im složiti samo ovako nešto slično ovome, samo malo veće. Ok ljudi, prošlo je nekoliko dana od zadnjeg videa kojeg sam snimio, to je prošao jedan veliki livestream u kojem smo puno toga radili i sada ćemo pokazati što smo sve to uspjeli u liveu napraviti. Pa idemo poletiti odavdje, to jest usput ćemo pogledati kako nam napreduje hrana. Još uvijek samo 3 cooked chickena. Ok, poletit ćemo tamo prema našem selu villagera, te ću vam pokazati što smo uspjeli ovdje sve napraviti. Znači, imamo cijelo, barem početak ovog sela gdje villageri žive. Također imamo jednu fontanu i imamo 3 mace koje smo uspjeli pripitomit. I evo, ovo je prva kućica koju sam radio sam. Koja u biti, ovu kućicu smo radili. Ovu prvu kuću sam sam napravio. I to je bilo mimo live streama, nju sam napravio tipa dan prije live-a, a ovu drugu kućicu i fontanu i ovaj mali dio farme smo radili u live streamu. Tako da, eto, pokazat ću vam kućice. Ovo su viška kreveti koji će ići još u ostale kućice koje ćemo ovdje sagraditi. No, ova prva, kao što vidite, vrlo jednostavan dizajn, imamo jednu sliku ovdje, mali stolić i stol za villagere, te gore imamo krevet i još jedan krevet, evo to su upravo kreveti od njih dvoje. I imaju lijepi balkon, pogled na ovaj cijeli dio koji ćemo pretvoriti u grad villagera. A da pokazat ću vam sada i drugu kućicu koja je u nekom japanskom stilu koju smo radili u live-u. I ova mi se iskreno više sviđa, ima ovako ravan krov, narančasto, tamno izgleda ta kućica. Te unutra je plava, pošto narančasta i plava idu odlično kao boje zajedno. Imamo double krevet, kao i ovu plavu orhideju. I imamo jedan fora dizajn ove kuhinje, gdje imamo kao i neke barrele gdje možemo staviti stvari. Tu su kao gdje oni spremaju hranu i ovdje imamo jednu pećnicu za njih. I tu je kao ova napa gdje ide kao ta para gore kroz dimnjak. I eto, to je ta druga minimalistička japanska kućica koja je u biti ukrašena tako da je isto lišće okolo postavljeno. Tu imamo jednu farmu, to imamo farmu. Ovdje imamo farmu za našeg farmera i sa straga kućice izgledaju vrlo jednostavno. Samo sam bone millom prošao cijeli ovaj grass i postavio mnogo ovog lišća, jack-o-lanterna kao skrivenu rasvjetu. Tu imamo našeg iron golema. I tako, povremeno čak i ubijam te iron goleme, te skupljam iron koji mi koristi u gradnji i eto, hrpu itema. Evo, tu je došla još jedna maca, ali nemam više ribe da ih pripitomim. Tu su, evo, vidite, na primjer, 3, evo, stack irona i nešto sam već skupio, samo od ubijanja endermena, to jest endermena, samo od ubijanja iron golema. Fontanu smo također napravili u live-u, vrlo jednostavnu neku minimalističku. Ništa posebno, ovo je kao centar tog našeg grada. Ovo ćemo naravno sve poširiti sa grassom i tu ćemo nastaviti graditi naš grad, to jest naše selo za villagere. U biti je plan cijeli ovaj poluotok na kraju pretvoriti u taj grad za villagere. Tu imamo neki mali otočić koji mislim da nećemo ni koristiti zapravo, ali ovaj cijeli dio pretvoriti u grad za naše villagere. Eto, to je neki plan za ovaj dio otoka. Kao što vidite, taj najveći dio poluotoka sam odlučio posvetiti njima, a ovo ostalo mojim farmama koje još planiram graditi. Ovdje na primjer jednu veliku farmu koju ćemo raditi, a imamo i ocean koji nam isto pruža mnogo stvari za raditi.
Jednu stvar koju sam tek na kraju live-a odlučio napraviti, koju ćemo možda raditi i ovu epizodu, jest ovo ovdje. Sve je sada u biti od ovog smooth tona označeno kako bi to u biti funkcioniralo. No, proći ću sada s vama kako bi to otprilike funkcioniralo. Znači, imamo ovdje 5x5 kao kvadrat, koja će biti farma. Ovdje će biti toranj, koji će ići, ne znam, na primjer 30 blokova u zrak. I tu će biti farma pumpkina. A ovdje ćemo imati identičan toranj, samo će ovdje biti farma melona. Zato ćemo ovdje imati cijev, kao što imamo tu cijev, na primjer, ovdje. Znači, ta cijev će biti također i ovdje. I ići će ponovno u zemlju, ispod zemlje, i sada je pala kiša, baš izgleda sad tamno sve. Ići će ispod zemlje, skroz ispod ove vode. Te će doći negdje otprilike ovdje, tu će iz ove špilje, znači ovdje imamo kao neku malu špilju u kojoj je očito ova kokoš, i tu sam planirao neku drugu cijev već dovesti, ali ništa od toga, znači tu će doći ta cijev iz te špilje, popest će se gore i onda ćemo imati preko ovog našeg putića tu cijev koja će ponovno ovdje otići u zemlju, ići će ispod ove planine, i spojit će se negdje ovdje, mislim da čak je ovaj blok u ravnini, a nije, znači jedan blok ovdje, znači vjerojatno ovdje će se spojiti sa ovim negdje ovdje će se spojiti sa ovom vodom i svi itemi koji od tamo dolaze završit će ovdje, te će se automatski ponovno sortirati u našem sustavu za sortiranje. Naravno, u planu je i ovaj sustav za sortiranje ograditi, da sakrijemo ovaj redstone i ove tu water streamove i sve to što imamo ovdje iza. No, to ćemo ipak malo kasnije. Ovdje još imamo dosta prostora za nove iteme koje trebamo filtrirati. A pumpkin i melone još trebamo odlučiti gdje će ići. Mislim da će ovdje na kraju, jer ipak sam ovdje pre... Pumpkin i melone će dolaziti u ova dva česta, to jest ova četiri česta ovdje. I onda imamo automatsku farmu i njih, zajedno sa sugarcaneom koji dolazi ovdje. Eto, to je neki plan za sada. Možda ću prespavati da izbjegnemo ovu oluju. I bacam se na posao gradnjom ovih farmi. Evo nas na vrhu prvog tornja, koji je dosta visok. I mislim da imamo 10 pistona u ovom tornju. Te sada ovaj središnji dio koji je ovdje napravljen, on treba biti šuplji, jer će ovdje biti voda koja će skupljati naše iteme i nositi ih do ovdje dolje, te će ovdje biti kao mjesto gdje će se skupljati ti itemi. U ovom slučaju ovo će biti melon farma. Također će nam ovaj prostor trebati malo i da napravimo redstone clock koji će kontrolirati tu farmu, te će taj clock automatski kontrolirati i ovu drugu farmu, to jest drugi toranj koji ćemo sagraditi ovdje. Tako da ovaj dio tornja biti pistoni i ova boja je sada postavljen, a ono što je sljedeće jest postaviti ove sive blokove u kutevima gdje će se postaviti redstone koji će kontrolirati sve te pistone. A taj redstone je toliko jednostavan da se sastoji samo od redstone torčeva. Ovdje imamo pogled u našu cijev kroz koju će teći voda i sve iteme nositi tamo dolje, a mi ćemo se spustiti jer sam završio sve ovdje što sam imao u planu. Ovaj dirt ćemo odmah uništiti da izgleda farma ljepše. I pokazat ću vam kako sam napravio ove ostale dijelove farme na kojima nije ovaj redstone torch tower. Jednostavno sam napravio isti dizajn, samo postavio obične torčeve koje će davati svjetlo našim tornjevima po noći, lijepo će izgledati osvjetljeni. I to isto imamo i na ovoj strani, torčeve koje idu do gore. I to je to, u biti cijela farma je napravljena. Sada sve što preostaje jest spojiti ovaj donji, to jest glavni red blokova, a to su ovi blokovi ovdje. I njih je također vrlo, vrlo jednostavno spojiti. Samo u ta dva bloka potrebno je staviti signal. Naprimjer, ovaj redstone torch će sada aktivirati sve ove pistone kada ga uništim. Vidite da se oni svi ispruže i tako funkcionira farma. Znači, da ovom bloku je potrebno dostaviti signal, kao i ovom bloku jer on kontrolira ovu stranu. To možete vidjeti upravo ovako. Eto, tu ćemo napraviti clock koji će kontrolirati odmah i ovu farmu. Vjerojatno taj clock
baš neću napraviti ispod farme direktno, nego negdje sa strane i onda samo ovim blokovima dostaviti signal sa redstone dustom. A u ove dijelove ovdje ćemo imati vodu koja se spušta i završava u ove cijevi koja ide tamo dalje. No to sve, tu vodu, taj redstone i ovaj toranj napravit ću između epizoda, a za ovu epizodu to je to. Znam da je ova epizoda malo kraća nego što su inače. To je zato što je trenutno infogamer, kao što sam rekao na početku videa, možete osvojiti karte. Jednostavno imam malo vremena snimati sada Minecraft epizode. Pa ako vam se svidio ovaj video, kliknite like, ostavite mi neki lijepi komentar, prijavite se za giveaway i možda se vidimo na infogameru. Pozdrav!